vlade govori da se nemamo čemu dobrome nadati. U resoru koji vapi za ljudima koji su kapacitirani u menadžerskim znanjima, vještinama i sposobnostima, u resoru koji ima sasvim određen, vrlo konkretan posao obnove koja stoji godinu dana na Baniji, dvije godine u Zagrebu, se prvorazrednim kriterijem zapravo mora postaviti sposobnost, znanje, poznavanje problema i menadžerske vještine uz osobno poštenje, dakako. Tako da izražavam bojazan da će ovo političko dogovaranje, ovo naštimavanje većine u Saboru zapravo biti razlog da dobijemo još jednoga, unaprijed se to može vidjeti iz ovoga nekompetentnog ministra, i bojim se da nemamo što očekivati od obnove ako je to kriterij, kao što nam je to jučer premijer Plenković pokazao svojim obrazloženjem prijedloga za čovjeka koji je iz HNS-a, izvjesnog Čuraja. Da li vjerujete da je to pravi razlog što je HDZ htio pokazati gestu prema liberalnim strankama, koalicijskim partnerima i njima? Je li to pravi razlog što je HNS kandidat? Bio to razlog, da ne skandalozno je da se to navede kao razlog. Šta stoji u pozadini? Ovdje se vidi da se krpa, ovdje se radi o krpanju vladajuće većine, o kupovinama, doista jeftinim kupovinama i svaćanju zapravo ministarskih položaja kao nagrada. To nisu nagrade. Ministarski posao je jedan od najtežih, najodgovornijih poslova. To se ne može dodjeljivati po kriteriju, evo nagradit ćemo sada lojalnost te jedne ruke u Saboru. Ovdje se doista radi o tome da da premijer Plenković pokušava pojačati svoju većinu u Saboru, koja sada, vidimo, je ozbiljno ugrožena odbijanjem jučer i HSLS-a i reformista, odnosno Čačića, da prihvate prijedlog koji je jučer bio predložen.